neće biti ovaj žestoko naš gradonačelnik. Njemu da gospodar svjetova svako dobro. I nama svima zajedno u ovom našem, ja bi volio, toplotu srca ne može ugrijati sunce. Toplotu srca može ugrijati ljudska riječ. Ali najviše što može ugrijati ljudsko srce je vjera u gospodara svjetova. Ja vas molim da mi zajednički, onako kao u nekadašnjem vaktu, stvaramo jedinstvo veličajući onoga koji je svevišnji. Mašalo. Govoriti o udruženjima za okupljanje boraca. Da, gradonačelniče, ja sam 20 godina bio u udruženjima. I ni jedno udruženje nije finansirano iz budžeta, nego su troškovi. Ali si ti bio 20 godina vlast, od ministra do zamjenika, različitih nivoa direktora carina i raspolagao milionima sredstava. A mi smo dobili kusu. Rekao si da je ovo spomen obilježje budaleština i rekli smo ti, neće biti. Bravo! Ovo će se izgraditi, jer ovo je volja naroda, nije ni moja ni tvoja. Bježi, bježi! Stvari koje govorimo ovdje trebaju biti na fonu da stvaramo jedinstvo u istini. Nekada insan radi istine usuti. Ja sam svoje svjedočenje podijelio 92. i 90. do 95. I Boga molim da nam to ukabuli, jer poslije ovo ne znam, vallahi, kako ćemo svi na onaj. Da vas Allah nagradi i pomogne, vidimo se ako Bog da. Allah imane.